pao s kruške na ovom mjestu i pokazuje mizeran karakter i on je problem. I to je problem koji Plenković mora riješiti totalno. Dakle, ne znam uopće bi li se više mogao praviti lut, kao da se ništa nije dogodilo, kada bi vratio ovog kurčina. To više nije dovoljno, dakle on mora ga reći. A ja vjerujem da u HDZ-u ima još ljudi koji su to u stanju raditi, koji imaju nekakvo iskustvo, koji doslovno nisu pali s kruške. Dakle, taj čovjek je pao sa zrelom kruškom. On je došao ovdje u Zagrebu, maznuo si je stan, odvojeni život, i jedno i drugo ima sve, leti ovim pilatusima, ide svaki vikend doma, ono kocka su u Mercedesu, vjerojatno pucat po veprovima i to je to. I svjestan je da kad ovo završi, da se mora vratiti doma. Ali ne na Pantovčak, nego doma. U kuruzu. Ne vjerujem, ali perspektiva je dobra i imat ćemo kvalitetno i skupo plaćeno oružje, a to hoće li... Mislim da neće, mislim da će mi ga tako funkcionirati. Mislim da će se, želim vjerovati. A 2025? Želim vjerovati da će se raditi ozbiljnije i organiziranije nego do sada, ali uvijek za to je da Banožić se vrati u šor. Ne može drugačije. I to traje još nekoliko godina dulje. Dakle, ministar je važna osoba, dakle, njegov autoritet, kako koordinira službama, kako izdaje odluke i zapovjednik u svoje hijerarhije, odnosno naloge. Ovaj to ne zna raditi, ne može raditi, nema iskustva. Naprosto to je totalno, to ne vede ništa. Prema tome ima tu ljudi koji u sadašnjoj vladi koji bi bilo u stanju raditi taj posao. I koji čovjek može zbog nekih stvari i respektirati. Moraju šutjeti, možda imaju pognutu glavu, ali nisu pali s kruškom. Ovo je posao, što je posao.